dem svoje stare, a pute se moje, evo dođa u te. Kako se isplatilo? Ja da imam još stotinu života, sve bih opet žrtvovao za svoj narod, jer na koncu konca ja narod vidim kao proširenu obitelj. To je sveta ideja. Još je veliki Platon govorio da od svih stvari na ovome svijetu, dakle, Bog je tajanstven i na drugom svijetu, u jednoj drugoj dimenziji, ali na ovom svijetu, na ovoj tvrdoj zemljinoj kori, od svih svetinja za koje smo apsolutno sigurni da su naši, to je naša obitelj, naši preci, naši djedovi, naši očevi, naša djeca. To je u stvari, dakle, narod. Narod je sveta ideja. I zato tu je ta moć. Kad čovjek pripada svome narodu i osjeća se od ovo što sam govorio, da, tim podsvjesnom saznanjima koja se kroz stoljeća stvaraju i grade i kojeg čovjeka nekako on podsvjesno osjeća svoje pripadništvo. A pripadništvo jednoj zajednici i narodu, takva potreba čovjeku. I ako čovjek nikome ne pripada, onda je on izgubljen kao slamka u vihorovima. Dakle, oni ljudi koji kažu ili koji zagovaraju da oni ne pripadaju nikome, da pripadaju svijetu, ti ljudi ili lažu ili su budale. Jer ja bih njih upitao, gospodo draga, i pitao sam neke, vi kažete da ste vi građani svijeta, da nemate vi nikakvih, šta ja znam, lojalnosti svojim zajednicama. Velim ja, dobro, kad odete na groblje za sve svete, jedno, za mrtvi dan, da li vi idete na pomolici na bilo kojem grobu ili da idete tražiti svoje mile i drage? Dakle, to su licemjeri koji nam žele prodati rog za svijeću, jer imaju svoje nekakve skrivene ciljeve, jer je prirodno. Prirodno je da čovjek voli svoju obitelj, svoju zajednicu. Gledajte, kad čovjek vjeruje u neku ideju, uzvišenu ideju, a za tu ideju nije spreman žrtvati mnogo, pa i sam život, onda tu ne vrijedi čovjek ili ne vrijedi ideja. Mene nije nimalo bilo strah za moj život, jer sam ja posvetio toj ideji. Uh-huh. Strah sam imao jedino od neuspjeha, da će se nešto otkriti, da će nešto krivo ići, da će nešto... Ovo je bila jedna manje više jednostavna akcija, iako to mnogima izgleda vrlo komplicirana, u kojoj smo mi Hrvati htjeli na jedan vrlo dramatičan način iznijeti hrvatsko nacionalno pitanje. Zapravo vrisnuti. Točno. Krik, to je krik bio. Mi smo htjeli zazvoniti na sva zvona i kazati svijetu, evo, ima tamo u Europi jedan narod koji je dvostruko okupiran u tom prokletom komunizmu i to, u tom veliko srpstvu. I dakle, mi smo se posvetili tome i žrtvovali, nije nam nikakva bila, što će se s nama dogoditi, to nije nam bilo važno. Mi smo kroz Hrvatsku ukorijenjeni u svemiru. U svemiru. Zapravo, da. Dakle, kroz naš narod mi pripadamo čovječanstvu. Ako nema novo naroda, onda smo mi ništa. I dakle, to je ta svetost, ta vrijednost, ta važnost, te borbe za etnički identitet, da se spasi. Zato se hrvatski narod je žilav i održao se tolika stoljeća na ovoj vjetrometini. Nema boljeg naroda od Hrvata i nema naroda koji vole svoj narod. Nema ljudi koji vole svoj narod i svoju domovinu, kao što hrvatski ljudi. Preko 100.000 godina u jugoslavenskim kazametima su hrvatski robi. I za verbalne dijalekte. To je užas. I kad sad nama neki ovi zastupnici tog vremena kažu da su i oni bili za Hrvatsku, onda je to doista... Čudno, ja? Čudno. Mi smo to što jesmo kao ljudi. Neki bi ljudi možda pod tim teretom kojeg sam ja nosio pali. I u Bibliji se kaže da Bog nije dao nikome teži teret nego što može nositi. Što ja znam, ja sam imao naporno djetinjstvo, samo naporna mladost je lijepa. Bio sam sirotinja i prošao sam kroz teška vremena i vjerovatno me to očvrstilo. Možda me sam i Bog pripremao za kasnije pute koji su bili vrlo teški. Ali uglavnom što je mene izdržalo je doista spoznaja, odnosno uvjerenje da se žrtvujem za pravu stvar, da se žrtvujem za svoj narod, za istinu, dakle, i da nosim
mislim, taj barjak naše narodne tragedije. Iako ja panem na tom putu, mene to nije smetalo, jer sam znao da će moja žrtva i moja patnja nadahnuti neke druge hrvatske Neymare, da će on nastaviti tu borbu, a dok se god jedan Hrvat bori za ideju Hrvatske države, ta ideja živi. Ja sam uvijek bio ponosan da sam Hrvat, a posebno sam bio ponosan da sam Hrvat u Domovinskom ratu kad sam vidio, jer ja sam doista tako naš narod doživljavao. Herojski narod, narod ratnika, narod ljudi koji ne popuštaju, koji se ne daju kad dođe istina. Mi smo malo šašavi i nesložni smo, kao rogovi smo uvreći i u mom selu se kaže mi smo Hrvati takvi da ne znamo i nećemo plivat dokle nam se kao magarcu voda ne zalije za uši. To je moj bio san, Hrvatska država i stvaranje Hrvatske države. I sad kad sam ja to vidio i osjećao da se to, šta se sve skupa događa, teško mi je bilo da ja u tome ne sudijel. Sam htio biti tu na prvoj crti, a to mi je uvijek bilo što ja znam u mojim vizijama, ali evo, tako je sudbina dodijelila i evo, sad sam tu i sad ćemo popravljati ovu našu državu. Što ja danas strahujem, jer ja znam za nekakve tajne planove ljudi koji žele Hrvatsku ponovo u zagrljaj nekakvog zapadnog balkanske asocijacija. I zato ja sam zabrinut za to, jer ova generacija Hrvata imala sreću da nakon 9 punih stoljeća doživi stvaranje Hrvatske države, da se upišemo među narode, da dobijemo svoje ime. Meni je to nekako čudno kako ste vi u onoj erupciji hrvatskog duha i snage i bolje za da se brani domovina, sad nekako ste pognuli glave, ubilo vas je duh i dušu. Ja razumijem dosta tih međunarodnih silnica, ja znam tu se provodili razni niski udarci da se hrvatskome narodu ubije duh, da se uništi hrvatsko gospodarstvo i to su najveći, najsmrtonosniji udarac za ubijanju duha hrvatskom narodu kad su našeg Antu Gotovinu odveli u Haag. Najvećeg junaka i heroja Domovinskog rata oni su točno izabrali da bi Hrvate jednostavno bacili u takvu apatiju, da bi jednostavno običan čovjek je zbunjen, izbezumljen. Hrvatska je se trebala pokoriti i Hrvata su trebalo pobiti dosta. Da. Mi bi možda doživjeli nekoliko Blajburga da smo izgubili ovaj rat. Međutim, kad se to uz pomoć providnosti Božije i šta ja znam nekih naših prijatelja vani, kad se to ipak nije dogodilo, onda su oni ovi faktori kojima je Hrvatska zapela u grlu i koji imaju druge planove, oni su sad promijenili strategiju, jer sad se tim Hrvatima mora ogaditi njihova vlastita domovina. I sad hrvatska inteligencija se mogla tu pokazati malo bolje i dozrelija, jer je imala slobodu. Imamo slobodu sada. Za Boga, za vrijeme komunističke Jugoslavije, hrvatski su intelektualci, novinari, pjesnici, pisci pokrenuli hrvatski književni list, hrvatski tjednik i tako dalje. Ali evo danas, dakle, ima tu nešto tu filozofski i gledano, ima tu nešto kad je teror nad jednim narodom. Onda ima ona izreka: pritisnuto jače, sve to bolje skače. Ili što je Kranjčević rekao, kaže: okovi su krila da se bolje leti. Dakle, tu je se sačuvao pod tim terorom gdje su ljudi odlazili naše na te kazamete, u te zatvore gdje su bili ubijani. Tu je jačao duh. A ovdje sada u nekoj demokraciji, slobodi, mi smo se ulijenili. Naši su se intelektualci atomizirali. Šufla je zagovarao teoriju da kaže onaj povjesničar koji ne služi interesima svojega naroda, on nije samo nacionalni i moralni izdajnik, nego je i biološki zločinac. Da. I to je doista tako. Ti su ljudi ili ništarije ljudske u sebi, ili je to potpuno, to su materializirani duhovi jer nemaju nikakvog idealizma, jer bez idealizma nema života. Nema ni hrvatskog naroda, nema. Ja sam uvijek bio idealista i romantik i avanturista. Sanjar, doista, Zadar je biser na Jadranu. Ja mislim da je jedan od najljepših naših mjesta i ljudi su jako dobri. Svaki od nas, stvorova koji smo na zemlji, željeli bi talni život. Željeli bi u prvom redu pun život, život pun života. Kao jedno i drugu stvar što želimo je da nadvladamo svoju smrtnost. Jer mi ćemo kad tad umrijeti i ostaviti ovo našoj djeci. I to možemo učiniti samo na dva načina. Možemo kroz djecu našu i kroz djela naša. Kroz djecu našu mi šaljemo naše gene u naš narod.
narod raste, ideja raste, dakle, mi živimo i dakle, ako napravimo dobra djela. Ja recimo nemam biološke djece, međutim, imam za sebe, iza sebe neke čine i želim još napraviti, dakle, ako ja postignem da hrvatski narod ima budućnost ili pomognem da hrvatski narod ima bolju budućnost, pa sjećat će se i mene neke buduće hrvatske generacije i to će meni biti zadovoljstvo. Ja da imam još stotinu života, sve bih opet žrtvovao za svoj narod, jer na koncu konca ja narod vidim kao proširenu bit. Svoj mir, kao svijetu boju, među bijelim brezama. A kako ćeš mi ti, lane na tom svijetu, puno vukova. Ako me voliš, draga, ne postoji granica. Koja dijeli ovaj svijet od onoga. Ako me voliš, draga, nije zadnja stanica. Samo je ljubav, tajna dvaju svjetova. Taj dan kada odem ti ja.